svima ljudi, ovdje Teo Game Žigolić i ljudi danas radimo Vesperčelnic sa mojim bratom. Vjerovatno ljudi znate kako se to igra, tako da krenimo. Majica. Majica. Da. Ljudi, pogodio sam, sad je na redu oko. Oko. Ljudi, opet je pogodio, no mislim pogodio je. Knjiga. Knjige. Nije mi spodio. Daj. Knjiga. Knjiga. I pogodio si. I dobro ljudi, sad ako on pogodio, on je nije pobjedio. Ajmo. Idemo do 3 inače, to smo zaboravili reći. Tinatove smrdljive čarape. Tinatove smrdljive čarape. I to je muzika. Ljudi, pogodio je, sad ako ja pogodim, ja sam pobjedio. Neće. Radijator. Nije mi spodio. Anđel. I pogodio si. I ljudi, ja sam pobjedio. Tako da vidimo se u sljedećem videu. I to je bilo to. Pozdrav!